Poštovani gledatelji, dobar dan u vijestima Osječke televizije. U novu vrtićku godinu u gradu Osijeku bit će upisano znatno manje jasličara nego do sada. Razlog su izmjene zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju koji nalaže svim vrtićkim ustanovama prioritetni upis djece s navršene 4 godine života. Takve djece na listi čekanja u Osijeku prošle godine bilo 140, a kako starija djeca sad ostvaruju prednost pri upisu, jasno je da će se sve lomiti preko onih najmlađih. Prošle vrtićke godine jaslička skupina upisana u 18 od 26 vrtića na području grada Osijeka, a ove će godine biti upisana u njih 13. U najvećem su problemu roditelji na području Gornjega grada, gdje će jasličare primati samo Cvrčak i Latica. Iz dječjeg vrtića Osijek poručuju kako su svjesni problema, ali zbog zakonskih izmjena ruke su im vezane. Barem dok se u Osijeku ne izgrade 3 nova i dograde 2 postojeća vrtića kroz MPO. Trenutno osječke vrtiće pohađa više od 3000 mališana, a na upisima koji su u tijeku i traju do 12. travnja bit će upisano njih 600. Hrvatska kao turistička zemlja, bilo da je riječ o takozvanom morskom ili kontinentalnom turizmu, posljednjih godina ima izražen problem s radnom snagom. Istovremeno, cjeloživotno učenje postalo je uobičajeno, te se mnogima kroz prekvalifikacije i dodatna školovanja nudi prigoda da promijene struku, steknu nova znanja i osiguraju siguran posao i egzistenciju. Takvu priliku kroz Regionalni centar kompetentnosti Virtuos nudi Ugostiteljsko-turistička škola Osijek. Naime, osmislili su nekoliko programa neformalnog obrazovanja odraslih, kao što su somelijer regionalnih vina, priprematelj hrvatskih tradicijskih slastica, kuhar jela slavonsko-baranjske kuhinje, ponuditelj gastro suvenira, voditelj selektivnih oblika turizma te pivski somelijer. Prva tri sada su u završnoj fazi, a ovih dana očekuje se otvaranje prijava za ostale. Sve informacije zainteresirani mogu pronaći na mrežnim stranicama i društvenim mrežama škole. Postaja prometne policije Osijek u suradnji s općinom Erdut provela je u središnjoj ulici Bana Josipa Jelačića u Dalju sigurnosno-preventivnu akciju edukacije biciklista i provjere ispravnosti njihovih bicikala. U svrhu postizanja bolje vidljivosti, ispravnosti i općenito sigurnosti biciklista u prometu, općina Erdut je za sve osobe koje su pristupile edukaciji osigurala prigodne darove, a to su bili sigurnosni reflektirajući prsluk te prednja i stražnja svjetla za njihova vozila na dva kotača. Istovremeno su policijski službenici za prevenciju Policijske uprave Osječko-baranjske promovirali i nacionalnu kampanju Policijske akademije pod nazivom Postani policajac, te kampanju Ministarstva pravosuđa i uprave Republike Hrvatske Postani pravosudni policajac. Već 13 godina mladi iz čitave Hrvatske 17. studenog nešto prije ponoći iz Osijeka kreću na hodočašće Put Vukovara. Tradicija je to kojom su brojne generacije odale počast onima koji su svoj život dali za slobodnu Hrvatsku. Zbog tog plemenitog čina, Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata Osječko-baranjske županije svake godine u znak zahvalnosti hodočasnicima dodijeli priznanja. Isto su učinili i jučer nakon što su učenici iz prve ruke od čovjeka koji je branio Vukovar saznali kako je uistinu bilo te davne i teške 91. Nakon dvotjedne reprezentativne stanke, susretima 27. kola nastavlja se Hrvatsko nogometno prvenstvo, u kojem nogometašima Osijeka predstoji zahtjevno gostovanje na Rujevici. Osječki bijeloplavi već 7 kola ne znaju za pobjedu, te su samo jedan postignuti pogodak, pritom osvojili svega 3 boda. Unatoč dubokoj krizi igre i rezultata, Osijek je još uvijek na trećem mjestu ljestvice s 37 bodova, ali su od gotovo sigurne vize za Europu upali u tešku i neizvjesnu borbu s čak 5 momčadi, plasiranih od 4. do 8. pozicije. Trener Osječana Borimir Perković na raspolaganju nema samo Leovca zbog 3 žuta kartona, te od prije teže ozlijeđenog Brleka za kojeg je sezona odavno završena. Perković se nada kako je uspio razbuditi i homogenizirati momčad, te očekuje dobru izvedbu i pozitivan rezultat na gostovanju u Rijeci, koje je na rasporedu u nedjelju 2. travnja od 15 sati. U subotu u unutrašnjosti zemlje većinom oblačno uz kišu i lokalne pljuskove, dok se kraća sunčana razdoblja očekuju prema kraju dana. Vjetar će oslabiti, u većini će predjela biti slab, samo će mjestimice puhati umjeren sjeverozapadnjak i zapadnjak, ponegdje prolazno i jugozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj od 6 do 11, a najviše dnevne između 10 i 15 Celzijevih.
Pratili ste vijesti, ostanite uz produženi vikend. Pozdrav do Dnevnika, 18 sati.